Donji Kraljevec se kao mjesto prvi puta izrijekom spominje 1467. godine u popisu trgovišta i sela u Međimurju i to kao posjet kralja Matije Korvina. No na tom se području živjelo mnogo prije, o čemu svjedoče povijesni tragovi. Najpoznatija osoba koja se veže uz Donji Kraljevec svakako je dr. Rudolf Steiner, svjetski poznati znanstvenik, filozof i otac biodinamičke poljoprivrede. Tu je njegova rodna kuća u kojoj je rođen 1861. godine. Njegovo ime nosi i ustanova Centar doktora Rudolfa Steinera. Uz Donji Kraljevec nezaobilazno je vezana i željeznica, odnosno željeznička stanica na kojoj je nekada kao telegrafist radio i Rudolfov otac Johan. Danas mnogi poklonici Steinerova rada dolaze razgledati te lokacije. Posjetitelji dolaze i na utrke u Speedwayu na stadionu Millennium, jedinom Speedway centru u Hrvatskoj na kojem se voze i Grand Prix utrke svjetskoga ranga. U Donjem Hrašćanu smještena je vrlo vrijedna zbirka monsignora Jurija Kolarića. Taj Međimurski muzej, etnografska zbirka doktora Juraj Kolarić, u blizini kapelice na Bohnecovom gruntu, sastoji se od nekoliko objekata povezanih u kompaktnu cjelinu. Za ljubitelje odmora i rekreacije na otvorenom preporučamo posjet ribnjacima u Svetom Juriju u Trnju, Palinovcu, Hodošanu i Donjem Hrašćanu, a središte lovnog turizma je lovački dom Srnjak. Od sakralnih objekata izdvajamo crkvu Svete Magdalene i pil Svetog Trojstva.